Ideja je trajala duže vremena, tražilo se pravo mjesto, ali nekako samo po sebi najjednostavnije odmah u početku ne vidite. Iskristaliziralo se da je najbolje mjesto za spomenik upravo ovdje u Gružu, u ulici, koja nosi njegovo ime na mjestu gdje je držao misu pred 10 godina na današnji dan. Blažene Marije Propetog Petković, koja je povod papinog dolaska u naš grad i onog prekrasnog slavlja.